do 12. jer znamo da Brozović neće biti s nama. S druge strane, ja želim igrače privjeti vidjeti, pogotovo u fazi napada na jesen, i iz toga smo pozvali Belju da bude s nama, da ga vidimo 7 dana na treningu, da ga vidimo prije reprezentacije, da i on osjeti ono što je hrvatska reprezentacija i da vidimo što možemo s njim računati u buduće vrijeme. On se 12. dakle kad idemo u Rotterdam, učima reprezentaciji i on će biti taj igrač koji ne da je visak nego je s nama, ali se priključuje mladoj prezentaciji. Ukoliko se ne desi nešto tijekom dana treninga ili da je nekakva druga okolnost, mi želimo Belju vidjeti s nama u 7 dana u prezentaciji, u okruženju, da vidimo što možemo na jesen, jer mi želimo za jesen biti još bolji, još kvalitetniji i naći još rješenja. Kao što je bio Musa prošli put, tako od sada. Smije li se znati poslovanje, smije li se znati ko je dobio dodatan odmor od ovih igrača i kako je stanje zdravstveno s ovim ostalima, su svi više manje fit na domaćoj sezoni? Pa neki su igrači jučer imali utakmice, tu mislim na Vlašića, Majera, Modrića, Guardiola koji su imali do ovoga vikenda akcije i oni će doći 7. se priključiti prezentaciji, tako da je to ono što je dodatno. Dakle, oni su tek jučer sa svojim klubama bili gotovi i oni se priključuju u 7. na trening, dakle 8. će biti svi. Vidjet ćemo situaciju kako je, imao je problem Kovačić, ali je sad u punom treningu, imao je problem Guardiol. Kad dođe, onda ćemo znati malo više, malo konkretnije. Nadam se da neće imati nikakvih problema, da će biti svi u redu i da ćemo kroz ove treninge uspjeti napraviti ono što želimo i dobro se pripremiti za Nizozemsku.